Drugog finalnog dana Dobro World Cupa na rasporedu je bilo 5 finala. Među prvima na zagrijavanju pojavili su se Brazilci, čak nekoliko sati prije svog nastupa. Sigurno mislim da je izuzetno bitno za svakog gimnastičara da proba da osjeti atmosferu prije samog natjecanja. Iako imaju gore u dvorani za zagrijavanje sve isto kao i u donjim dvoranama, ali uvijek je bolje to doći ovako u veliku arenu i isprobati sprave prije zagrijavanja, prije nastupa u finalu. I bilo je to za Brazilce, vidjelo se već na zagrijavanju da je išlo sve po špagi. Južnoamerikanci su samo nizali medalje. Dvojica su se našla na postolju ispred našeg Tina Srbića, koji je proživio pravu dramu u zraku. Odvojila mu se gimnastička mrežica. Opasna situacija koja se rijetko događa. Izveo je Tin međutim pravi pothvat, ostao na preči, još i uzeo brončanu medalju. Bacio sam u vježbu stvarno sve što trenutno znam. Tako da desila se jedna greška na sredini vježbe koja mi je tu našu gimnastičku kožicu malo otpetljala i onda sam se cijelo vrijeme razmišljao u svakom pokretu hoću sići dolje, neću sići dolje jer ako se ona otklači do kraja onda je to stvarno jako opasno i učeni smo od kad smo klinci da silazimo dolje kad se to dogodi. Ali nisam iskoristio to što sam naučio kad sam bio klinac i izborio sam se nekak do kraja. Brončanom medaljom okitila se i naša Tina Zelčić. S ocjenom 12,666 podijelila je treće mjesto s Nizozemkom Naomi Visser, dok je naša druga predstavnica Kristina Cviker s identičnih 12,666 ostala bez medalje. Do samog kraja je bilo neizvjesno koja ću biti. Tri iste ocjene na kraju, ja i Nizozemka smo dijelile treće mjesto. Kristina isto imala istu ocjenu kao mi, samo zbog veće početne ocjene je završila na četvrtom mjestu. Zbog toga mi je žao, ali eto, to će sve sjest na svoje. Moja vježba je bila po mojem subjektivnoj procjeni bolja nego u kvalifikacijama, međutim ne samo i po mojoj, nego i po Tininoj procjeni, trenerovoj, od druge kolegice i od još par ljudi od kojih sam čula, tako da gdje je pošlo po krivo, ja stvarno ne znam, ali dobro, nemam ja to što žaliti, ja sam dala sve od sebe, odradila sam vježbu lijepo, čisto onako kako znam, pokazala svima u stvari kako to treniramo, šta to treniramo i da stvarno cijenimo tu jednu lijepu artističnu gimnastiku, iako se to u zadnje vrijeme malo u cijelom sportu izgubilo, ali više držimo do tog da izvedba bude lijepa. Makar i težina vježbe nije tolika kao od nekih drugih cura. Jedan od zapaženijih nastupa na ovom natjecanju imao je i osječki Ukrajinac Ilija Kovtun, koji inače zbog situacije u svojoj zemlji već duže vrijeme živi i trenira u Osijeku. Perspektivni Ilija dan ranije osvojio je broncu na konju s hvataljkama i zlato na ručama. Drugog dana nastupio je u još tri finala. Psihološki mi je stvarno teško. Kada sam na treningu pokušavam da ne mislim na situaciju u svojoj državi. Trudim se osvajati medalje na natjecanjima kako bi se ukrajinska zastava podigla visoko i vidjela na svjetskom nivou. Vijorile su se zastave mnogih svjetskih zemalja osječkom dvoranom. Osijek se i ovaj put pokazao kao pravi domaćin. Još jedan odlično organiziran svjetski kup. Pune tribine, odlična atmosfera kao i uvijek ovdje u Osijeku, odlična publika i već se veselimo i razmišljamo o idućem jubilarnom 15. izdanju. A među brojnom osječkom publikom drugog dana finala bio i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, koji je također pratio nastupe naših reprezentativaca.